Moon 891 predstavlja bazu kolekcije NOR. To ne čudi jer objedinjuje razine performansi, značajki i konstrukcije koje nikad do sada nije bilo. Naime, na neki način središte hi-fi sustava uvijek je pretpojačalo. Ono povezuje i spaja. Svi izvori zvuka, radio, CD, mrežni uređaje, Blu-ray, gramofoni spajaju se u pretpojačalo koje se koristi za odabir izvora slušanja i podešavanje željene glasnoće. Zasebno pretpojačalo omogućava i korištenje pojačala snage po izboru, neovisno o proizvođaču, a njegova kvaliteta značajno utječe na ono što slušamo, a to je glazba. Moon je jedan od stvarnih tehnoloških hi-fi lidera današnjice, a to svojim mogućnostima potvrđuje i Moon 791, jer je u stvari mnogo više od pretpojačala. Naime, uz vrhunsko analogno pretpojačalo, tu je i vrhunski gramofonski stupanj i sjajan DAC koji omogućuje i čime slušanje omiljene glazbe postaje još ugodnije i finije. Tu se nalazi sedam digitalnih ulaza, tri analogna ulaza i dva izlaza Arun Ready, Mind 2 mrežni player, Airplay 2 i Bluetooth povezivost. Hi-Fi entuzijastima znači zaista puno. Dojam vizualno podiđe već poznati dizajn Moon uređaja, sada je tu i jasan zaslon u boji veličine 4.3 inča. Dojam profinjenosti pruža i specijalno dizajniran BRM1 daljinski upravljač. Još bolja stvar je kako Moon 791 uparen sa 761 pojačalom snag zvučnim performansama može parirati najboljim audio sustavima na svijetu